Pod nas, vladike Petra, prevashoditeljnom gospodinu gubernatoru i pročim glavarom i starješinam i svijema akatunjanima drago pozdravljenje. Eto vidite koliko je zla i pogib je bilo radi zvona Peraškoga što ukrade i oko Giljan Krivokapić i koliko je narod stoga muke i štete imao. Također čujete kako su ubličani ukrali tri vola iz dobrote, za koje su mene knjige došle od gospodina kapitana od cirkula i ja sam umah pisao bjelicama da volove vrate, ali da ih plate. A vama svijema katunjanima pišem i dajem na znanje, ako nećete kuluk držati, kako ste na posljednji vaš sastanak predavnom rekli i obećali, i ako nećete zle ljude čerati i kastigavati, izdržavam česarskom mirno i lijepo živjeti, da ću se ja od svakoga vašega posla ukloniti i da ću molit guveran česarokraljevski da mene za vaša dijela ne poziva, pak tada činite što vi je drago i što dobijete od vašega neposluha i samovojstva, to će biti vaše. Samo vas molim da se dogovorite i da iz dogovora dođete po dva glavara od knežine da mi pismo date, što ću ja odgovoriti Česarokraljevskom guvernu na knjigu, koju sam vi kaževa i dva puta pisa sve što u nju piše i kako ište da mu ja čisto odgovorim, ne samo hoće li zvono peraško i plijen špiljarski biti vraćeni i štete plaćene, nego i suviše od svega hoće li crnogorci istinito držati mir i tišinu susjedsku s državom Česarskom oli neće. No ja bez vašega dogovora nije se moga, niti mogu isto odgovoriti i to je za mene veliko bespokojstvije, jer bo na ovakve knjige valjalo bi ubrzo odgovarati. Iako mi barem sad ne odgovorite, ja ću poslati od ovoga pisma kopiju guvernu, neka zna da ja nije kriv nego vi koji mene slušati ne hoćete. Pročem, ja sam vaš dobroželatelj, na cetinje, nojemvra 6. 1828. Vladika Petar